Yeah. From the BART train to a tour bus, still the same game except I'm pulling more sluts, more butts, more bucks, never giving more fucks. Gledali ste u prošloj epizodi. Sad ovdje znači može biti neki trap. Ovo treba naučiti sad, znači da istraži na podnom. Jebite usta. Ovdje je baš, znači gledaj ovo. Ala, ovdje baš neka bila seba. Znači, ovdje je najinteresantniji tu. 2 dana kasnije. Taj. I pozdrav svima ljudi, ovdje je vaš Bat Sadra, znači. Ljudi, danas ljudi istražujemo ponovo ovu zgradu, znači idemo na ona 2 sprata gore, pošto prošli put rekao sam u zadnjem videu da podržite dobro da ćemo ići na ona 2 gore sprata, znači. Tako da smo odlučili da idemo danas i... Hajmo. Unuka pa, znači, razumiješ? Ajde. Znate vi kako važi pravilo? Što više idete gore, to sve bliže Bogu, tako da... Pičko, jedna bacu. Znači ljudi ovdje ipak skontali smo da je bila ložana, znači ovdje su ložila. Gledaj, ovdje nek biti šumka. Znači, gledaj to oko. Visi ventil. To je rađen za vrijeme Drugog svjetskog rata, 100% utvrđena informacija. Gledajmo. Gledaj to. What the fuck? Šta je ovo? Znači imamo i ovdje neke stepence vode dole. Nećemo dole. Ajde, ali gledajte ovo, znači, šta je ovo sve? What the fuck? Znači, ala. Ja ne vjerujem, znači, ljudi, šta je ovo sve, znači. Baš je jezivo, znači, nije realno kako je jezivo. Ala si. Ovo, znači, ovdje je bila isto neka, ovo je peć, aj gore, pa, ne možemo malo prići. Pogledajte, znači, ovo koliko je dole, pogledajte. Pogledajte, znači, ovdje isto neka, ovdje peć bila, ja ne znam šta je ovo. Jel neće ispasti iz ovoga? Neće ispasti. Pa da, ja lagam. Idemo predaj. Ala, znači gdje ćemo sad ćemo ići vamo gdje su ovi stepenice, znaš. Gore. Znam da ste sad. Aj, bilo. Ovdje znači besplatno. Nukaj, sad ćemo kup, bravo. Prodaj. Pogledajte ovo. Pogledajte šta uglja. I ovdje ne znam šta je. Znači, užas. Ala uglja, sine. A mi uzeti ovo pokut prodavati.
čekaj. Pogled odavde. Sine. Znači, imate ovdje, znači dođete kod nas naselje, ko će, ako treba malo zapali umde, dođite i pokupite. I onako je džaba. Aj, svi kako sam u praksi, ali to naučite, a? Ne znam, možda sad. Te usta, da Bog da umru. Ala. Ništa ljudi, uglavnom to je bilo to što tiče ovog klipa, mi smo istražili, znači cijelu zgradu, vidjeli ste šta se nalazi, znači bože, malo je stjezivo kad ste gore, onako, atmosfera je amazing. Uglavnom ljudi, ako vam se svidio video, obavezno ostavite like, na ovo video idemo koliko hiljada lajkova, idemo 150.000 lajkova, znači, ako hoćete da još istražujemo nekih zgrada, znači obavezno ostavite like, napišite to u komentar i mi se vidimo u sljedeći klipu. Ćao!